Među rijetkim ste pravnim stručnjacima koji nisu bježali od komentiranja slučaja Perković u kojem se svako malo pojavi neki novi element. Pogledajmo koji se sad pojavio pa ćemo nastaviti razgovor. Sud je predvidio više od 60 ročišta, obrana najavila obilje dokaza, daje se nagovijestiti da će proces biti iznimno skup. Pa se postavlja pitanje hoće li država platiti njegovu obranu, jer prema zakonu o sigurnosno-obavještajnom sustavu ima na to pravo. U tom dijelu ne dajem izjave za sada, isto kao što ništa konkretno ne bih htio reći o dokazima koje mi pripremamo, tako da o tome ne mogu ništa reći. Komentar nije ni potreban. Naime, Perković je utemeljitelj hrvatskog sigurnosnog aparata. Stoga je kvalificiran za pravnu pomoć s obzirom na to da ga terete po njemačkoj optužbi. Po mojoj procjeni i svih tih izjava, zahtjevi za financiranje idu prema SOA-i, jer to je po njenom zakonu, oni su bivši obavještajci umirovljeni, što naravno dalje otvara drugi niz i političkih pitanja i zato na kraju krajeva svi izbjegavaju ovu temu. Ne? A poslovično štedljivi Nijemci spojit će suđenje s onim Zdravku Mustaču. Ne bi bilo ekonomično da se dva postupka vode za isti događaj sa istim svjedocima. Osim toga, vodit će se na sudu gdje su najveće mjere sigurnosti, gdje postoji blindirana sudnica, ona je jedina i nije moguće dva procesa istovremeno voditi. Njemačke sudbene vlasti smatraju da će biti gotovo u travnju 2015. Profesore Paliću, kako Hrvatska može izbjeći plaćanje Perkovićeve obrane ako on to zatraži? Hrvatska ne mora izbjegavati plaćanje Perkovićeve obrane zbog toga što prema tom zakonu koji je spomenut, on nema pravo na obranu u tom postupku. Odnosno, nema pravo na troškove obrane u tom postupku. Ministarstvo pravosuđa pere ruke od ovog slučaja i sve prebacuje na Ministarstvo unutarnjih poslova koje nam je upravo potvrdilo da je dobilo zahtjev iz Njemačke. Pa tko je na kraju zadužen za odluku hoće li hrvatski porezni obveznici plaćati obranu Josipa Perkovića? To bi trebalo biti Ministarstvo pravosuđa, ali ponavljam, prema mom viđenju odredbe zakona o sigurnosno-obavještajnom sustavu, Hrvatska nije dužna platiti troškove te obrane jer on nije počinio to navodno kazneno djelo kao djelatnik hrvatske obavještajne službe, nego kao djelatnik jugoslavenske obavještajne službe i time je stvar jasno riješena. Gospodine Paliću, hvala na ovim